Di ste, dragi ljudi, Lovra ovdje i u današnjem videu ću vam pokušati objasniti koje su to sve stvari bitne kad dolazite sa djecom u Njemačku. Uživajte u videu. Naravno, prije nego što pogledate ovaj video, razmislite da se pretplatite na moj kanal, da pogledate moje ostale videe i da date ovom videu jedan like. Prva stvar koja je jako bitna kad dolazite ili razmišljate o tome da dođete u Njemačku sa djecom, jeste da dođete sa djecom dok su još mala. Zašto? Zato što je to za vaše dijete puno manje stresno nego kad su veliki. Naravno, kad su već i veliki, onda se ne morate ni oko toga brinuti, jer Njemačka ima puno iskustva sa migracijom u samu državu i oni imaju posebne prilagođene programe za djecu koja dođu u odrasloj dobi. Naprimjer, ako dođete sa djetetom koji ima 14, 15, 16 godina, dijete će vam imati priliku da ide u posebnu školu sa posebnim programom gdje će vam dijete naučiti njemački jezik i gdje će se uspjeti brže adaptirati. Iduća vrlo bitna stvar i vrlo super stvar je ta što kad živite u Njemačkoj sa djecom, onda imate pravo na njemački Kindergeld, to jest na njemački dječji doplatak. Koji su vam sve dokumenti potrebni za dječji doplatak? Najbolje je informirati se u određenoj Familienkase, jednostavno tamo nazovete ili pošaljete mail i oni će vam sve točno objasniti koji su dokumenti potrebni. Naravno, kad dođete u Njemačku, učinite to što prije, predajte zahtjev što prije za Kindergeld, zato što se to zna odužiti i po pola godine dok ne dobijete novce, a naravno sve te novce ćete dobiti unatrag isplaćene. Dakle, ako ste već 6 mjeseci sa djecom u Njemačkoj i tek nakon 6 mjeseci dobijete potvrdu da imate pravo na dječji doplatak, onda ćete dobiti sav iznos isplaćen i za zadnjih 6 mjeseci. Iduća vrlo bitna stvar jesu vrtić, škola, jaslice. U Njemačkoj jaslice i vrtić su naravno financijski odvojeni jedno od drugih. Jaslice su najčešće puno skuplje nego sami vrtić. Cijena samog vrtića ili samih jaslica ovisi o mjestu u kojem živite. Iduća bitna stvar za jaslice je da znate izraz koji Njemci koriste za jaslice, a to je kita. Da, kita ili Kindertagesbetreuungsstätte, ali za nas ljude s Balkana naravno kita znači nešto drugo, ali eto, jednostavno da znate, kita su vam u Njemačkoj jaslice, eto, čisto da znate. Već sam rekao, jaslice i vrtić financijski su najčešće odvojeni jedni od drugih i jaslice su najčešće puno skuplje od vrtića. Mjesto u kojem smo mi živjeli, za vrtić smo morali plaćati samo 90 eura mjesečno, dok smo za jaslice morali čak plaćati 250 eura mjesečno. Nemojte se strašiti sad od tih ogromnih cifri, zato što ukoliko imate malenu plaću, imate pravo na Landratsamtu u mjestu u kojem živite, predati zahtjev i oni će vas sufinancirati sa određenom svotom koja je potrebna da biste vi mogli normalno živjeti. Tako je bilo i nama. Ja kad sam došao tek u Njemačku, ja sam vam već pričao u jednom od prošlih videa da sam imao malenu plaću, da sam malo zarađivao i onda smo mi i za vrtić i za jaslice ukupno plaćali samo 60 eura mjesečno. Naravno, kad je moja plaća onda postala veća, ja sam to morao prijaviti. Kad sam prijavio zadnja 2 mjeseca mog djeteta što je bio u jaslicama, sam morao plaćati punu cijenu od 250 eura. Vrlo bitna stvar oko jaslica i oko vrtića je da znate da doručak i u jaslicama i u vrtiću smo mi roditelji morali nositi, dakle to nije bilo organizirano od strane vrtića. Sami ručak je od strane vrtića bio organiziran, ali njega smo morali posebno plaćati, to po cijeni od 3 eura po danu. Roditelji nisu bili obavezni plaćati svojoj djeci ručak, ali oni koji su to htjeli su naravno mogli, a ukoliko to roditelji neki nisu htjeli ili nisu bili u financijskoj mogućnosti za to, onda su oni svojoj djeci jednostavno napravili kod kuće već svu hranu i to im spremili za jaslice, to jest za vrtić. Kad vam dijete naravno završi vrtić, dijete vam kreće u prvi razred osnovne škole, zato ću vam sad pokazati jednu vrlo bitnu stvar. Ovo tu je Schultüte, takozvana Schultüte ili školska vrećica. To svako dijete ima koje ide u prvi razred osnovne škole. Nemojte si dozvoliti da ne organizirate jednu školsku vrećicu za vaše dijete i tu školsku vrećicu onda gore možete napuniti sa slatkišima, sa nekakvim sitnicama koje su vašoj djeci potrebne za osnovnu školu ili jednostavno sa nekakvom stvari kao što je neka slika ili nešto slično da bi vaše djetetu moglo jednostavno ostati u sjećanju. Ovu školsku vrećicu, ukoliko tek dolazite u Njemačku, morate znati da ju možete kupiti u bilo kojoj većoj trgovini koja ima školsku opremu, da li to bio Mile, da li to bio Real ili bilo kakva druga trgovina. Nemojte si dozvoliti da vaše dijete dođe u prvi razred osnovne škole, a da nema ovu vrećicu zato što će se osjećati kao crna ovca. To svako dijete ima koji ide u prvi razred osnovne škole.
djeca koja idu u Njemačkoj vrtić najčešće to naprave u vrtiću ili naprave kod kuće sa roditeljima ili jednostavno ako dođete tek u Njemačku i dijete vam odmah treba krenuti u osnovnu školu, kupite barem jednu vrećicu, napunite ju sa slatkišima i sa nekakvim sitnicama, to će biti jako lijep doživljaj za vaše dijete. Nakon što dijete krene naravno u prvi razred osnovne škole, morate znati da osnovna škola traje 4 godine. Nakon 4 godine dijete se opredjeljuje dalje za nekakvu Realschule, Hauptschule ili za nekakav gimnazijum. I o tome dalje ne bih pričao u ovom videu. Zašto? Zato što jednostavno moj dijete sada tek kreće u 5. razred osnovne škole i nemam toliko iskustva o tome. Znam samo što vam mogu reći da je vrlo pozitivna stvar je da ćete biti jako dobro pripremljeni od strane učitelja i od strane školskog odbora što se tiče daljnjeg smjera u kojem bi trebalo krenuti vaše dijete, jer vam daju puno preporuka, možete doslovno pogledati svaku školu. Svaka škola ima svoj nekakav smjer i u svakoj školi vam opišu taj smjer što oni smatraju da je odlično u njihovoj školi. Na primjer, ako je vaše dijete jako dobar učenik i voli matematiku, onda imate gimnaziju, na primjer, koja ima pojačani smjer matematike. Ako imate dijete koje voli glazbeni, koje voli svirati instrumente, imate Realschule ili gimnazijum sa tim smjerom. Ako je vaše dijete neko dijete koje užasno voli raditi, koje voli čačkati po nekim stvarima i vi smatrate, šta ja znam, moje dijete jednog dana stvarno moglo bi biti električar, onda zaista imate školu gdje se puno više vaše dijete opredjeljuje u tom smjeru, tako da je to vrlo, vrlo dobro riješeno. Iduća stvar koju bih vam htio objasniti je i slavljenje rođendana u Njemačkoj. Ukoliko imate djecu, naravno morat ćete sa djecom slaviti i rođendane. Rođendani su vrlo često organizirani tematski i na kraju svakog rođendana svako dijete koje je bilo na tom rođendanu dobije jedan mali poklončić od slavljenika. Znači najčešće budu to nekakve špangice za kosu, za curice ili nekakvi autići za dečkiće i to onda iskombinirate sa nekakvim slatkišima i to onda date toj djeci. Naravno, kad djeca izrastu iz te dobi, kad vi ne morate više organizirati djeci rođendane, nego si oni to sami organiziraju, naravno, onda to vaše dijete određuje šta će raditi, kako će raditi, ali dok su mala djeca, to je ovdje takav običaj. Što se tiče samog osiguranja djece, samog školstva i svega, to je ovdje vrlo jednostavno riješeno. Školstvo je u Njemačkoj besplatno, sve što vi morate kupiti za vašu djecu je naravno školska torba, ali i dobijete uvijek određeni nekakav popis od škole. Evo, na primjer, naš sin kreće sad u prvi razred osnovne škole i mi smo dobili sve stvari koje moramo kupiti. Nemojte kupovati prije nekakve bilježnice i nekakve stvari, jer jednostavno možda vam neće biti na tom popisu. Morate znati da kad kupujete, na primjer, olovke za djecu u osnovnoj školi, da one moraju biti ergonomske, da vi ne možete kupiti za prvašića onu normalnu dugačku olovku, nego to moraju biti one deblje bojice i olovke. I tako, Njemci dosta paze na te stvari da djeci bude, ajmo reći, lak posao u školi, da im bude lagano za raditi, da to bude ergonomski, da to bude prihvatljivo djeci. Ovako, što se tiče zdravstva, u Njemačkoj je to vrlo super riješeno, jer vi čim radite u Njemačkoj možete osigurati vaše dijete da bude osigurano preko vas i vaše dijete ne mora plaćati gotovo ništa. Znači, vi možete ići kod najboljeg zubara, a nećete platiti za vaše dijete ništa, osim naravno ako su to nekakve dodatne stvari kao što je to aparatić za zube ili nešto, ali onda ćete biti prije obaviješteni koliko to košta. Isto tako nećete morati plaćati normalne preglede, liječnike ćete se moći sami izabrati, niste obavezni da idete kod nekog liječnika ako vam se ne sviđa. Vrlo često su jako lijepo napravljene te čekaonice kod doktora, tako da djeca na kraju i onda i vole ići kod doktora jer imaju puno igračaka. Vaše dijete kad ode kod liječnika najčešće dobije nekakav poklon kod tog doktora i tako. Vrlo je to lijepo izorganizirano i izanimirano za djecu. Kao što sam rekao, zdravstvo je besplatno, isto tako i školstvo besplatno. Naravno, postoji nekakve privatne škole koje možete plaćati, ali ne morate. Školske knjige se dobivaju u školi, njih naravno onda morate cijele i vratiti u školi, a jedina stvar, kažem, koju morate kupiti za vašu školu, jesu te nekakve stvari za koje dobijete popis
i onda te stvari kupite. Mi smo prošle godine, na primjer, za našu kćer, kad je krenula u 4. razred osnovne škole, potrošili manje od 50 eura za sve to. Tako da, kažem, to je apsolutno super ovdje riješeno. Evo i za kraj bih vam htio reći još samo 3 stvari koje morate znati, a to su da napravite svakako Haftpflichtversicherung, to vam je osiguranje od odgovornosti, na primjer, ne do Bog da vaše dijete razbije nekom nešto kad se igra kod nekog kod kuće, na primjer vaše dijete se igra kod nekog doma i razbije prozor ili bilo šta drugo, to ćete uspjeti pokriti sa tim osiguranjem. Ili ne do Bog da vaše dijete razbije nekom mobitel ili bilo šta drugo, sa tim osiguranjem ćete to sve moći pokriti. Za cijelu obitelj takva osiguranja koštaju između 60 i 100 eura, tako, znači za čitavu godinu, i smatram da to nije puno novaca. Sa time ste naravno osigurani i vi, ne do Bog da nekom nešto tako razbijete ili bilo šta drugo. Druga stvar koju bih vam preporučio je da osigurate dijete isto tako u školi. Svaka škola vam nudi mogućnost osiguranja vašeg djeteta za samo 1 euro, tako da ukoliko se vašem djetetu dogodi nešto u školi, slomi ruku ili bilo šta, ne daj Bože, onda ćete samo sa 1 eurom za čitavu školsku godinu biti osigurani. I zadnja stvar je da napravite vanjsko osiguranje. Mi to vanjsko osiguranje plaćamo samo 24 eura godišnje. Ne do Bog da se nešto dogodi kad ste na putu van Njemačke, onda imate pravo da dođe po vas, ne znam, hitna pomoć iz Njemačke ili da vam se pomogne u toj državi. Na primjer, sad kad smo bili na krstarenju, naš sin je bio na brodu kod doktora i to smo morali na brodu platiti 178 eura i tih 178 eura smo mi dobili nazad od osiguranja, tako da nam se samo to osiguranje isplatilo za idućih 6-7 godina. Evo, dragi ljudi, to bi bilo za kraj to. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video, par jednostavno savjeta za vas koji dolazite sa djecom u Njemačku, da znate jednostavno neke stvari. Ukoliko nisam sve rekao, molim vas, komentirajte dole, napišite svoje mišljenje, napišite možda svoje iskustvo u Njemačkoj, a možda ima i nekakvih negativnih iskustava, jednostavno da to podijelite sa drugima, da drugima bude lakše. I evo ga. Nadam se da vam se svidio ovaj video, nadam se da ćete lajkati ovaj video, nadam se da ćete ga podijeliti, da ćete se pretplatiti na moj kanal. Vidimo se idući put, volim vas puno, vaš Lovra, pusa, čao.